Rođen je 1450. godine u Splitu u plemićkoj obitelji Pečenić. Studirao je pravo u Padovi, a kao obrazovani humanist pisao je na latinskom, što mu je donijelo svjetsku slavu. Umro je na današnji dan prije 498 godina. Naša rubrika na današnji dan posvećena je ocu hrvatske književnosti Marku Maruliću. Marko Marulić bio je hrvatski književnik i kršćanski humanist. Često mu se dodijeva i etnik Spličanin. Ostavio je bogat i raznovrstan opus, koji se odlikuje iznimnom književnom stilizacijom, znanjem i vještinom, te sposobnošću prilagodbe raznovrsnoj čitateljskoj publici. Većinu svojih djela pisao je na latinskom jeziku, ali je ostavio i značajan opus na hrvatskom, te nekoliko kratkih spisa na talijanskom. U svojim latinskim djelima potpisuje se kao Marcus Marulus Palatensis ili Marcus Marulus Delmata, a u hrvatskim kao Marko Pečenić. Književni uzori bili su mu Biblija, antička književnost i patrologija. Prva uporaba riječi psihologija pripisuje se upravo Maruliću. Vodi se kao sluga Božji mjesne Splitske crkve, a nadbiskup Frane Franić pokrenuo je za njega svojedobno postupak beatifikacije, koji je zbog neimenovanja postulatora još uvijek neaktivan. Veličinu Marulićeva stvaralaštva potvrđuje činjenica da je Thomas More čitao Marulićev evanđelistar u tamnici neposredno prije smrti, te da je Franjo Saleški uvijek sa sobom nosio njegove institucije. Odlukom Hrvatskog sabora 22. travnja obilježava se kao Dan hrvatske knjige u spomen na Marka Marulića, koji je na taj dan 1501. godine dovršio Juditu, religiozni ep na hrvatskom jeziku i čakavskom narječju.